U emisiji Zagreb u špiglu donosimo: Milan Bandić optužio građane za sve veći problem otpada i njegovo gomilanje. Borongajska tržnica seli na okretište u Dupcu, no nitko ne zna kada. Na Zagrebačkom velesajmu otvorena Ambijenta, međunarodni sajam namještaja. Veća transparentnost, jasniji kriteriji prilikom pokroviteljstva nad udrugama, sportskim događanjima i manifestacijama, uvjeti su koje Skupštinski odbor za javna priznanja zatraži od nadležnih gradskih tijela. Točno propisani uvjeti za pokroviteljstvom omogućit će racionalnije trošenje proračunskih sredstava grada Zagreba. Trebale kriterije da se vidi šta ide od 5 do 10, šta ide od 10 do 20, a šta ide recimo od 20 do 40. Ne? Kad imaš kriterije, onda je sve jednostavno. Jel' tako? Znači, imaš ograničenje brzine kojom voziš i to je to. I unutar točaka A i B se nalaziš i znamo ko može, ko ne može. Nakon pada Srebrenice prijavljen je nestanak 8373 osoba, a do sada su pronađeni i identificirani, te u Potočarima pokopani ostaci 6241 žrtve. Majke Srebrenice istaknule su dobru suradnju s nevladinim udrugama koje se bave nestalim osobama. Ja često puta kažem da je najveća nepravda čekati pravdu. Majke Srebrenice evo 21 godinu čekaju tu pravdu. Znam da čekaju i sve druge majke, zato je poručila danas da sve majke koje znaju istinu i koje znaju gdje se nalaze kosti nečije djece, da nekako smognu snage da jave, da svaka majka pronađe kost svoga djeta i da svi zločinci koji činili zločin, da dobiju imena i prezimena kao ratni zločinci. Zbog genocida nad Bošnjacima koje nisu spriječile nizozemske plave kacige, majke Srebrenice tužile su Nizozemsku jer smatraju kako je za najstrašniji pokolj nakon Drugog svjetskog rata ta zemlja jednako odgovorna kao i UN. Nedavno su bile na ročištu u Hagu i očekuju dobre rezultate. Mi smo evo 17 godina kako se vodi naš taj spor, očekujemo pozitivno. Jučer smo imali sastanak sa našim advokatima koji su jako, jako zadovoljni. Ja sam se obratila ispred porodica žrtava genocida sudu i mogu ti reći da sam vidjela i po prvi put da neke žene koje su kao sudinice, da sam ih natjerala i da plaču. A govorila sam samo istinu. S obzirom na tugu i bol s kojim se svakodnevno susreću, majke Srebrenice poručile su kako se više nikada ne smije dogoditi ono što se dogodilo, kako bi svi imali sretniju i bolju budućnost. Moramo nešto naučiti iz prošlosti. Ja znam da i Vukovar, i Srebrenica, i Kosovo, da je sve ono što kažu, za, ne da kažem tragično, nego to je sve da se nikad nikome više ne ponovi, pa ni onima koji su pobili našu djecu. U potrazi za posmrtnim ostacima ubijenih Srebreničana, forenzičari su do sada otkrili čak 93 masovne grobnice, dok je za počinjene zločine optuženo ukupno 70 osoba. Problem smeća u Zagrebu nikako da se riješi. Kako bi se povećalo odvajanje i smanjile cijene odvoza otpada, uveden je novi način naplate, koji ipak nije urodio plodom, zbog čega je grad prepun smeća. No ono što zanima sve građane je hoće li računi za smeće ipak biti manji. Koliko bude smeća, toliko će dostići račun. Koliko se puta odveze, toliko će platiti. Inače treba je odvajati, pa će manje plaćati. Za sada je 30% manji. A oni bome koji budu trpali kante, odvozili više, platit će više. Nekome veći računi, nekome manji, ali i dalje se smeće nagomilava na nekim lokacijama u gradu. Za problem otpada, tvrdi Bandić, odgovorni su Zagrepčani. Problem otpada u gradu Zagrebu je isključivo građana grada Zagreba i mi ćemo ga riješiti zajedno. Nema drugog. Niko naš otpad neće riješiti nego mi. Ali se moramo ozbiljiti. No javlja se još jedan problem. Otpada ima previše da bi ga se odvozilo samo dva puta tjedno. Dovozit će se onoliko koliko bude trebalo da ne bude smeća ispred kuća. To vam ja mogu reći i jamčiti. Jutro smo imali kolegi, gospođa Jozić, ja i gospođa Marina i dobila je nalog. Dobila je nalog da se ništa, da se sve mora izorganizirati da ljudi ne trpe. Sve je posljedica toga da mi nemamo ekološke svijesti i kulture
koju nismo mogli izgraditi ovih svih desetljeća. Nakon što je broj odvoza otpada smanjen s 3 na 2, direktorica Čistoće Marina Lovrečki najavljuje daljnje promjene u sustavu gospodarenja otpadom i do kraja godine planira zaposliti još 150 ljudi i nabaviti još 63 kamiona. Gradonačelnik tvrdi kako daljnjih zapošljavanja nema. Neće biti zapošljavanja novih ljudi. Horizontalnom i vertikalnom rotacijom unutar Čistoće, o tome vodi računa gospođa Stojić sa svojim suradnicima. Bolje bi bilo da direktorica Čistoće razmišlja kako će zaposliti 20% ljudi koji nakon dva odvoza će ostati bez volana. Da se već tada radi. A ima odvajanje, razvajanje, reciklaža, ima posla koliko god hoćete. Da. Inače, sugerira mnogima da manje daju intervjua, da više rade. Prema posljednjim podacima, u Zagrebu se odvaja samo 1% otpada, a na gradu je da odluči kako će taj problem riješiti, na sreću i zadovoljstvo svih građana. Mir i sloga između zakupaca Zborongajske tržnice i zagrebačkog gradonačelnika. Radili su ljudi malo bune jer su bili zabrinuti za svoju egzistenciju. A budući da mi uvijek kad se problem riješi, nastojimo ga riješiti najbolje na zadovoljstvo ljudi. A prije samo nekoliko mjeseci situacija je bila potpuno drugačija. Nakon što je gradonačelnik, nazivajući tržnicu na Borongaju buvljakom, naredio njezino zatvaranje i preseljenje na druge tržnice sukladno mjestu stanovanja trgovaca, zakupci su digli veliku bunu. Pisali su peticije, tražili pomoć gradskih zastupnika, a onda i predsjednika skupštine. Zagrebački gradonačelnik popustio je tek nakon intervencije HDZ-ovog predsjednika skupštine. Zakupci očekivano zadovoljni. Svi su ostali, da pače, čak je bilo dosta novih upita za otvaranje novih obrta. Doneseno je 20 novih obrtničkih kućica. Pa i sami vidite, plac je bio na cijeloj parceli raštrkan, ajmo reći. Sada pola ide u potrebe parkinga, gdje će grad imati naplatu i od parkinga i od nas komitenata. Tako da smatram da je dobro i nama i gradu. Odradili smo dva sastanka, dogovorili, evo tu je i direktor tržnica, dakle ispoštivali svaku svoju zadanu riječ. I ja sam im i tada rekao, ponavljam i danas, dok god neće biti nove lokacije, oni od ovuda neće ići nigdje. Nova lokacija bit će na okretištu Dubec, no kad bi konkretno do preseljenja trebalo doći, još uvijek nitko ne zna odgovoriti. U tijeku izrada idejnog rješenja samog Dubca, priprema kompletne projektne dokumentacije. Kad će to biti zajedno sa svim dozvolama, to još ne znam. Zakupci s Borongaja njih 30-ak mjesecima su se borili protiv zatvaranja tržnice na Borongaju. Iako se za to nisu uspjeli izboriti, odluku su barem uspjeli prolongirati. Na kraju kažu, zadovoljni će biti s lokacijom u Dubcu. Na temelju poziva Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, 7 hrvatskih gradova dobilo je 345 milijuna eura za razvoj urbanih područja, točnije za provedbu mehanizama integriranih teritorijalnih ulaganja, odnosno ITU mehanizama. Sredstva su osigurana iz europskih strukturnih i investicijskih fondova, a kako kaže resorni ministar, doprinijeće decentralizaciji države. Oni će temeljem svojih planova i svojih projekata koje su pripremili i naravno u dogovoru sa ostalim općinama i gradovima koji su ITU mehanizmu, sami raspodjeljivati te novce, sami to prijavljivati prema komisiji, znači zapravo će postati, ajmo reći, malo ministarstvo. Dobivenim sredstvima gradovi će moći financirati niz projekata od onih infrastrukturnih do obrazovnih. Najviše sredstava, 92 milijuna eura, dobio je Zagreb, najmanje Pula, 30 milijuna. Mi smo se potrudili napraviti strategiju urbanog razvoja, predvidjeti kvalitetne projekte poput pametnog prometa, ulagati u poduzetništvo, ulagati u socijalu, dakle obrazovanje, kulturu, iskoristiti napuštene vojne zone koje su danas, nažalost, državna imovina, ali propadaju, niko toga nema koristi. Prema tome, ta sredstva ćemo upravo uložiti kako bi prije svega ojačali gospodarstvo i omogućili ljudima da rade i žive od svoga rada. Koji će sve projekti i tu mehanizmom biti financirani u najvećem i najbogatijem hrvatskom gradu Zagrebu tek će biti odlučeno. No pročelnica Ureda za programe i projekte Europske unije izdvaja neke. Pogon jedinstvo, to je jedan projekt koji se savršeno uklapa u kombinaciju izvora financiranja za infrastrukturu i za programske aktivnosti. Možda će tu ući URIHO, znači veliki projekt Kajzerice, ako on ne uđe u operativni program, znači separatnost financiranja direktno od strane Europske komisije.
zatim programi iz obrazovanja, urbane mobilnosti. Osijek je treći grad kojem će na raspolaganju biti 44 milijuna eura. Najveći dio sredstava usmjereno će biti prema zapošljavanju te razvoju IT sektora. Mi ćemo ići u izgradnju jedne zone, IT zone, gdje ćemo omogućiti onima koji su najpropulzivniji da stvore preduvjete da se mladi ljudi tamo zapošljavaju i da tamo ostaju. Osim spomenutih gradova, sredstva za razvoj urbanih područja dobili su još i Split, Rijeka, Zadar i Slavonski Brod. Svi projekti koji će biti financirani u okviru ITU mehanizma moraju biti realizirani do 2023. godine. Ovogodišnji 12. sajam stipendija programom je najbogatiji do sada. Najveći broj izlagača iz Europe, tisuće stipendija pozamašnih iznosa, kao i predstavljanje institucija visokog obrazovanja, bili su dovoljan razlog za posjet ovoj međunarodnoj studentskoj manifestaciji u Zagrebu. Ove godine imamo iznimno veliki broj izlagača, više od 50, i to iz kako Hrvatske, tako i 12 zemalja Europe, Sjeverne Amerike i Azije. Posebno nam je zadovoljstvo da je ovogodišnji partner, zemlja partner sajma Njemačka, koja je jedna od najpopularnijih, među prvih tri, najpopularnijih odredišta za hrvatske studente. Dio sajma posvećen je i studentskim razmjenama, budući da je interes studenata za studiranjem u inozemstvu sve veći. Najveći broj studenata, ali i odraslih, na razmjene odlazi putem programa Erasmus+. Erasmus ime samo vezujemo uz studentske mobilnosti, uz visoko obrazovanje. U novoj generaciji programa obuhvaća i sve ostale razine obrazovanja, znači i opće obrazovanje, strukovno obrazovanje, obrazovanje odraslih i program za mlade. Osim Erasmus Plusa provodimo još čitav niz inicijativa na razini Europe. Posebna zanimljivost ovogodišnjeg sajma bila je prezentacija simulatora letenja avionom MiG s kojim se prezentira i Hrvatsko vojno učilište. Mi u principu predstavljamo bilo kakvo vojno zanimanje. Dakle, na Hrvatskom vojnom učilištu mi inače školujemo naše časnike, dočasnike i kadete. U ovom slučaju nudimo tri studijska programa. Dakle, baš dva naša koje su vojno vođenje i upravljanje i vojni inženjering i za vojnog pilota koje je u suradnji sa Fakultetom prometnih znanosti u Zagrebu. Ovo je naš simulator MiG-a 21 u kojem pokušavamo dočarati posjetiocima kako izgleda letjeti jedan ovako, znači, sofisticirani borbeni avion. Organizatori sajma očekuju preko 11.000 posjetitelja, budući da će nakon Zagreba 13. listopada biti održan i u Rijeci. U 12 godina postojanja postao je jednim od najvažnijih događaja u visokom obrazovanju u jugoistočnoj Europi. Projekt Grada Zagreba, Zagreb poduzetan i odgovoran grad, ušao je u finale za Europsku nagradu za promicanje poduzetništva 2016. Od ukupno 343 projektne prijave iz 31 države, ovaj projekt izabran u prvih četiri na europskoj razini u kategoriji odgovorno i uključivo poduzetništvo. Namjera Grada Zagreba kroz ovaj projekt je učiniti Zagreb poduzetničkim i odgovornim gradom, mjestom gdje se dobre i kvalitetne ideje svih društvenih skupina pretvaraju u uspješne poduzetničke projekte. Cilj inicijative je razvoj društveno-odgovornog poduzetničkog ekosustava koji promiče uključenost svih društvenih skupina u poduzetništvo. Zagreb se natječe s Njemačkom, Nizozemskom i Švedskom, a dodjela Europske poduzetničke nagrade bit će u studenom u Bratislavi. Zagrebačka publika imat će priliku pogledati neke od vodećih ruskih i europskih baletnih solista koji će idućeg tjedna nastupiti u Hrvatskom narodnom kazalištu. Građani će tako moći uživati u svjetski poznatim baletima u izvedbama najznačajnijih kazališta Sankt Peterburga. 17. odnosno 18. listopada u HNK kod naše Dubravke će nastupiti balet Lenjingradski u Zagrebu. Ja mislim da je to prvi put. Prvi put u tom obliku. To je velika stvar. Posjetitelji će u Hrvatskom narodnom kazalištu na gala koncertu moći vidjeti nastupe najboljih balerina i baletana. Ivan Zajcev, Ala Bačarova, Andrej Sorokin i Sergej Kirilov doista su najbolji sanpeterburški baletani, ali kad kažemo sanpeterburški onda mislimo i ruski, a kad mislimo i ruski kao što je poznato onda mislimo evropski pa i svjetski. Gala koncert u kojem će biti dijelovi iz baleta Trnoružica, Giselle, Romeo i Julija, Talisman i suvremenih baleta,
Koreografirao je Andrej Fedejev. Uz baletni gala koncert bit će održana izložba koja će nakon Rusije, Estonije, Finske, Latvije i Poljske napokon biti postavljena u galeriji Klovićevi dvori 17. listopada. Riječ je o fotografijama ruskog fotografa Eugenija Mohoreva. Slike su izuzetne, bajkovite jer se radi o vremenu, znači ni dana ni noći. Iz kulturološkog stanovišta izuzetno dobro napravljena i zanimljiva. S druge strane, kogod nije imao tu sreću i priliku da bude u Sankt Peterburgu, znači na tim fotografijama se može vidjeti iz jedne ptičje perspektive kako taj grad u stvari izgleda. Balet Sankt Peterburga jedan je od najljepših baleta u čijim će prizorima posjetitelji moći uživati po prvi puta na zagrebačkoj pozornici Hrvatskog narodnog kazališta. Na Zagrebačkom velesajmu otvorena je Ambijenta. Ove godine na sajmu na kojem će biti predstavljene sve čari drva i proizvoda od ove vrijedne sirovine sudjelovat će čak 323 izlagača iz 25 država svijeta. Da sajam ponovno postaje atraktivan govori činjenica da je izlagački prostor s 2000 metara kvadratnih koliko je iznosio prošle godine povećan na čak 20.000. Vjerujemo da je ovakvom koncepcijom grad Zagreb prepoznavši zapravo koliko je drvnoj industriji potreban jedan uzlet, na najbolji mogući način je omogućio da se to na izložbenom prostoru pokaže. Ove godine napravljen je redizajn sajma koji je podijeljen u nekoliko tematskih priča. Osim izložbe svih vrsta namještaja, posebnost ovogodišnjeg sajma je Design District na kojem će biti predstavljena dizajnerska dostignuća u industriji namještaja. Ono što se može tamo vidjeti su čak i neki svjetski nagrađeni dizajn proizvodi i svakako pozivamo sve posjetioce da obavezno dođu u naš taj paviljon broj 7, jer tamo ćete vidjeti najbolje od najboljeg i što se sve u Hrvatskoj može proizvesti. Osim onima koji će ovdje pokušati pronaći inspiraciju za uređenje doma, Ambijenta je u velikoj mjeri okrenuta proizvođačima iz drvne industrije koja u ukupnom izvozu države sudjeluje s 10%, a čak 70% svog profita ostvaruje na inozemnim tržištima. Upravo i cilj Ambijente promovirati tu vrlo važnu domaću gospodarsku granu. Ovdje se okreću milijarde iz našeg prerađivačke industrije, odnosno drvne industrije i proizvodnje namještaja. Ova industrija se upravo nalazi i veže na naše resurse, a to su šume i ruralni prostor, i ovo nam omogućava razvoj ruralnih prostora u Republici Hrvatskoj. Jako velik potencijal je ove industrije i to moramo iskoristiti uz kvalitetu sirovine, kvalitetne hrvatske šume koje imamo, dakle velik potencijal, to moramo iskoristiti. Sajam traje do 16. listopada, cijena ulaznice 30 kuna. Proračun grada Zagreba za 2016. godinu realizira se prema planu. Zaključak je to polugodišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Zagreba, a najznačajniji priljev su prihodi od poreza. Prihod od poreza ostvaren u visini 2,5 milijardi kuna, odnosno 50,6%, to je više od 100%. Porezni prihodi su izdašniji bili od nekih drugih prihoda, a u strukturi ukupnih prihoda iznose 76%, dakle i više od 3/4. Na rashodovnoj strani proračuna najviše sredstava utrošeno je na materijalne rashode u visini od 950 milijuna kuna. Odnose se na tekuća investicijska održavanje objekata komunalne infrastrukture kao što su javne površine, rasvjeta, ceste, groblja, krematori itd. itd. ali i na materijal i energiju i usluge neophodne za funkcioniranje svih gradskih upravnih tijela i gradskih proračunskih korisnika koji se financiraju iz proračuna. Skupštinska oporba nije zadovoljna načinom te dinamikom punjenja gradske blagajne, a najveća zamjerka je pad prihoda od komunalnog doprinosa. To je pokazatelj da jednostavno ta investicijska aktivnost u gradu Zagrebu, kako javna, kako privatna, nije onoj razini koji bi mi to htjeli. I još jedan komentar vezan je za europska sredstva, dakle ne mogu ne primijetiti da je prihod od europskih sredstava je i dalje neznatan dio proračuna. Dakle, mi i dalje ne uzimamo europske novce, mada ih možemo uzimati. Osim o polugodišnjem izvještaju o izvršenju proračuna, gradski zastupnici na 46. sjednici Gradske skupštine raspravljat će i o rebalansu proračuna, kao i o dugo očekivanoj odluci o autotaksi prijevozu u gradu Zagrebu.
Od svih malignih bolesti, žene najčešće oboljevaju od raka dojke. Kako bi se skrenula pozornost na ovaj javnozdravstveni problem te naglasila važnost ranog otkrivanja te uloga životnih navika koje utječu na zdravlje, u Hrvatskoj se već tradicionalno obilježava mjesec borbe protiv raka dojke. Dan zdrave dojke je međunarodni dan u cijeloj Europi, se obilježava i u cijelom svijetu, a sve u sklopu cijelog 10. mjeseca koji je posvećen borbi protiv raka dojke. Međutim, ovaj 15.10. je specifičan jer ovdje promoviramo i propagiramo zdravlje. Ne govorimo o bolesti, govorimo o zdravlju. Govorimo o tome što svaka žena ili svaki muškarac može napraviti kako bi se spriječila bolest. Na godišnjoj razini od karcinoma dojke u Hrvatskoj oboli oko 2.500 žena, a umire više od 1.000. Stoga su javnozdravstvene akcije o podizanju svijesti građana o važnosti prevencije od iznimnog značaja. Kad napipate nekakvu kvržicu i onda od straha što se može dogoditi, zapravo se ljudi povlače natrag, umjesto obrnuto. Prva reakcija je najvažnija da bi postotak izlječenja bilo preko 95%, da bi način života kasnije bio normalan. Podršku zdravlju te borbi protiv raka dojke dali su i predstavnici državnog i gradskog vrha. Podržati prije svega samo preglede, podržati prevenciju, podržati sve zdravstvene službe koje se bave ovom zloćudnom bolesti i naglasiti kako će i buduća hrvatska vlada u okviru svoje zdravstvene politike voditi računa da učinimo maksimalan napor kako bi se fenomen koji godišnje pogodi 2300 žena u Hrvatskoj pokušao spriječiti. Kako bi izašle iz ovih problema s bolešću koje imaju. Dakle, još jedan put, velika je to stvar da možemo ovdje s njima sudjelovati, da možemo vidjeti tu emociju, snagu i volju koju oni imaju za svakodnevnu borbu i puno toga od njih možemo naučiti. U sklopu obilježavanja Dana zdrave dojke, udruge posvećeni borbi protiv raka dojke organizirale su u centru Zagreba brojne edukativne radionice i savjetovališta, a prigodnim mimohodom odana je počast ženama koje su pobijedile tu zloćudnu bolest.